Glava 20. A poslije toga sinovi Moabovi i sinovi Amonovi i s njima koji žive među sinovima Amonovim dođoše da vojuju na Jozafata. I dođoše te javiše Jozafatu govoreći: Ide nate veliko mnoštvo ispreko mora, iz Sirije, i eno ih u Azazon Tamaru, a to je Engad. A Jozafat se uplaši i obrati lice svoje da traži Gospoda i oglasi post po svoj zemlji Judinoj. I skupiše se svi sinovi Judini da traže Gospoda i svih gradova Judinih dođoše da traže Gospoda. Tada stade Jozafat u zboru Judinu i Jeruzalemskom u domu Gospodnjem pred trijemom novim. I reče: Gospode Bože otaca naših, nijesi li ti Bog na nebu i vladaš svim carstvima narodnim? Nije li u tvojoj ruci moć i sila da ti niko ne može odoljeti? Nijesi li ti, Bože naš, odagnao stanovnike ove zemlje ispred naroda svojega Izraela i dao je navijek sjemenu Abrama, prijatelja svojega? Te se naseliše u njoj i sagradiše ti u njoj svetinju za ime tvoje govoreći: Kad nas zadesi kako zlo, mač osvetni ili pomor ili glad, staćemo pred ovim domom i pred tobom, jer je ime tvoje u ovom domu, i vapićemo k tebi u nevolji svojoj, usliši i izbavi. A sada evo, sinovi Amonovi i Moabovi i oni iz gore Seira, kroz koje nijesi dao sinovima Izraelovim proći kad iđahu iz zemlje Egipatske, nego ih obiđoše i ne istrijebiše. A evo, oni nam vraćaju, došavši da nas istjeraju iz nasljedstva tvojega koje si nam predao. Bože naš, zar im nećeš suditi? Jer u nama nema snage da se opremo tom mnoštvu velikom koje ide na nas, niti mi znamo što bismo činili, nego su oči naše uprte u te. A svi sinovi Judini stajahu pred Gospodom, i djeca njihova, žene njihove i sinovi njihovi. Tada siđe duh Gospodnji usred zbora na Jahazijela, sina Zaharije, sina Banaje, sina Jehijela, sina Matanijina Levita, između sinova Azafovih. I reče: Slušajte svi sinovi Judini i Jeruzalemljani, i ti, care Jozafate, ovako vam veli Gospod: Ne bojte se i ne plašite se toga mnoštva velikoga, jer nije vaš rat, nego Božji. Sjutra iziđite na njih. Oni će poći uz brdo Sis i naći ćete ih na kraj potoka prema pustinji Jeruelu. I ne treba vi da se bijete u ovom boju. Postavite se, stojte, pa gledajte kako će vas izbaviti Gospod. Judo i Jeruzaleme, ne bojte se i ne plašite se, sjutra iziđite pred njih i Gospod će biti s vama. Tada se Jozafat savi licem k zemlji i svi Judejci i Jeruzalemljani padoše pred Gospodom i pokloniše se Gospodu. A Leviti od sinova Katovih i od sinova Korejevih ustaše te hvališe Gospoda Boga Izraelova glasom veoma visokim. A ujutru, ustavši rano, iziđoše u pustinju Tekvansku, a kad izlažahu, stade Jozafat i reče: Čujte me, Judejci i Jeruzalemljani, vjerujte Gospodu Bogu svojemu i bit ćete jaki, vjerujte prorocima njegovim i bit ćete srećni. I tako, dogovoriv se s narodom, postavi pjevače Gospodnje da hvale svetu krasotu, idući pred vojskom i govoreći: Hvalite Gospoda, jer je dovijeka milost njegova. A kad počeše pjesmu i hvalu, obrati Gospod zasjedu na sinove Amonove i sinove Moabove i na one iz gore Seira koji iziđoše na Judu, te se razbiše. Jer sinovi Amonovi i Moabovi ustaše na one iz gore Seira da ih pobiju i potru. I kad pobiše one iz gore Seira, udariše jedni na druge, te se potroše. A kad Juda dođe do stražare prema pustinji i pogleda na mnoštvo, a to mrtva tjelesa leže po zemlji i nijedan ne bješe ostao živ. Zato dođe Jozafat s narodom svojim da pokupe plijen. I nađoše kod njih mnogo blaga i dragocjenih nakita na mrtvacima i naplijeniše da već ne mogaše nositi. 3 dana kupiše plijen, jer ga bješe mnogo. A 4. dan skupiše se u dolini Blagoslovnoj, jer ondje blagosloviše Gospoda. Zato se prozva mjesto Dolina Blagoslovna do danas. Potom okrenuše svi Judejci i Jeruzalemljani i Jozafat pred njima da se vrate u Jeruzalem s veseljem, jer ih obveseli Gospod neprijateljima njihovim. i dođoše u Jeruzalem sa psaltirima i guslama i trubama u dom gospodnji. I strah Božji dođe na sva carstva zemaljska kad čuše da je Gospod vojevao na neprijatelje Izraelove. I tako se smiri carstvo Jozafatovo, jer mu Bog njegov dade mir od svuda. I carovaše Jozafat nad Judom. 35 godina bijaše mu kad poče carovati i carova 25 godina u Jeruzalemu. Materi mu biješe ime Azuba, kći Selahijeva. I hođaše putem oca svojega Aze, niti zađe s njega čineći što je pravo pred Gospodom. Ali visine ne biše oborene, jer još ne biješe narod upravio srca svojega k Bogu otaca svojih. A ostala djela Jozafatova, prva i posljednja, eno zapisana su u knjizi Jehuva, sina Hananijeva, koja je stavljena u knjigu o carevima Izraelovim. Potom združi se Jozafat car Judin s Ohozijem carem Izraelovim, koji činjaše bezakonja, a združi se s njim zato da načine lađu da idu u Tarsis i načiniše lađe u Azion Gaberu. Tada prorokova Elijezer, sin Dodavov, iz Mareze za Jozafata govoreći: Što si se združio s Ohozijom, zato Gospod razmetnu djela tvoja. I razbiše se lađe i ne mogoše ići u Tarsis.